knjižnice od zamisli do zadovoljnog korisnika, a to je ovaj naš 9. okrugli stol o pokretnim knjižnicama i evo treći festival hrvatskih bibliobusa. Kao što ste vidjeli, okupili su se svi bibliobusi u Republici Hrvatskoj, njih 10, u stvari ima ih 12, jer grad Zagreb i Rijeka, grad Zagreb ima 2 bibliobusa, Rijeka ima gradski i županijski, ali su došli sa po jednim bibliobusom, ali kad govorimo o gradovima i županijama, onda je to 10 gradova koji imaju bibliobuse. I ja ovom prigodom posebno pozdravljam također gradonačelnika, pročelnika, županijskog pročelnika za kulturu, načelnicu gospođu Janković iz Ministarstva kulture, predsjednicu Hrvatskog knjižničnog vijeća gospođu Bastić, također savjetnicu iz Zavoda za knjižničarstvo u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu gospođu Sonju Grlač-Tošić i također predsjednicu našeg knjižničarskog društva, kolegicu Zdenku Svibe i sve iz narodnih knjižnica i evo i iz komisije za pokretne knjižnice, naše pozvane izlagače, goste iz Slovenije, dr. Silvu Novljan i ravnatelja Kranjske knjižnice gospodina Viljama Lebana. Također pozdravljam i posebno mi je drago što su nam se odazvali i kolege iz županijske knjižnice u Pečuhu i koji su došli, također i gospodin Boda s kojim sam ja u isto vrijeme dok sam ja bila predsjednica Društva knjižničara Slavonije i Baranje, gospodin Mikuš Boda je bio predsjednik Društva za Mađarsku Baranju, pa smo evo i potpisivali sporazume i stvorili uzajamno prijateljstvo i posebno ga pozdravljam, posebno mi je drago i naravno kolegicu ravnateljicu županijske knjižnice u Pečuhu. Zatim pozdravljam kolegice i kolegu iz gradske knjižnice iz Brčko distrikta i drago mi je evo da su nam došli, da su se odazvali, a naravno sve vas iz bibliobusnih službi, jer vidimo da su pokretne knjižnice pokretačka snaga koje nose akciju i energiju i vidimo da se zaista i natječu i da je u svakom bibliobusu i lijepo i ugodno i da ima sadržaja i da su to stvarno dijelovi narodnih knjižnica koji imaju svoju budućnost. A evo nas svima nama, osobito onima koji rade u bibliobusima, bibliobusnim službama, da svoje programe i svoj rad pojačaju. Ja vas, evo, svima vam želim danas i sutra ugodno u Vinkovcima i u našoj županiji, evo i vrijeme nas služi.